Ne očekujemo baš ništa previše. Model korporativnog upravljanja koji je uspostavljen u Hrvatskoj i već funkcionira 30 godina je dokazano i na ovom slučaju teške korupcije, krađe i pljačke u INI, da ta pljačka nije eksces. Ona je zakonita posljedica tog modela, tog sustava upravljanja. Ja mislim da ćemo mi, socijaldemokrati, već za 10 dana organizirati jednu ozbiljnu raspravu o korporativnom upravljanju Hrvatskoj. Postoje jasni modeli, zna se kako se korporacijama upravlja, modeli američki, ne znam, britanski, razgovarao sam nekim ljudima, stručnjacima, koji imaju vrlo konkretne i određene prijedloge. To mora biti ozbiljno pitanje koje se mora sustavno riješiti. Očekiva da će tri naša čovjeka tamo u upravi INE bitno utjecati na promjenu modela upravljanja koji je očigledno odgovarao primarno MOL-u, jer sve što se događalo u INI u proteklih 20 nešto godina je išlo na vodu, išlo je na ruku isključivo MOL-u, a ne Hrvatskoj, hrvatskim interesima. Da li oni mogu nešto u tom smislu radikalno napraviti, ja nisam siguran. Problem je u modelu i taj model ne mogu riješiti oni unutar INE. Taj model mora biti od strane vlasnika, ja bih rekao, na ozbiljan način promišljen i inauguriran u samoj implementirace i upravljanju INOM. Primarno ono što tražimo je promjena upravljačkih prava. Hrvatska mora dobiti nazad upravljačka prava nad INOM. Točka. Moraju reći kako će to ostvariti, zato postoje brojne mogućnosti. Slušali smo ta obećanja, od toga nismo vidjeli ništa, nego samo kao, rekao bih, najbrutalniji izraz te situacije, to da vam netko makne milijardu i preko milijardu kuna, a da pritom vi to niti ne primijetite.